Nedavno istraživanje koje je finansirala jedna kozmetička kompanija među 3000 dama pokazalo je da 85% žena nije u stanju da sačuva tajnu bez obzira koliko ona bila osjetljiva ili važna. Najčešće dobijenu informaciju podijele sa partnerom, prijateljicom ili majkom. Polovina ispitanica rekla je da se nakon toga osjeća lakše, a 13% ih je priznalo da to čini smišljeno, to jest kako bi se trač što prije proširio. Blizu 40% žena smatra da je u redu podijeliti tajnu bliske osobe sa neznancem, ali 25% ih ipak osjeća grižu savjest što je izigralo tuđe povjerenje. Istraživači navode da je ova anketa pokazala da se žene stvarno muče dok pokušavaju da sačuvaju nečiju tajnu. One u tome mogu najviše da izdrže pola sata, a društvene mreže i nove tehnologije toliko olakšavaju prenos informacija i mame da se one podijele sa drugima, da ih samo oni najkarakterniji čuvaju za sebe.